Evo, kod nas je zaprimljeno 6 pacijenata, svi muški, od toga je jedna maloljetna osoba, 3 osobe su teže ozlijeđene, 3 su lakše ozlijeđene, svi su van životne opasnosti, stabilno i u ovom trenutku jedna osoba će zahtijevati operativno liječenje. O kakvim ozljedama se radi? Pa više struke ozljede, ali sad da ne ulazimo u detalje, više struke ozljede. Lake tjelesne ozljede. O kojim državljanima je riječ? Koliko za sad znamo, radi se o jednom našem državljanu, to je ova maloljetna osoba, jedan pacijent se identificirao kao Moldavac. Za ostale u ovom trenutku još ne znamo. Kako komunicirate s njima? Pa, otežena je komunikacija, naravno. Uključit ćemo kolegu koji priča arapski, pa ćemo još dodatne detalje izvući, ali evo, u ovom trenutku imamo sve potrebne informacije za medicinsko liječenje. U trenutku teško reći, vidit ćemo kako će se stanje razvijati. A što kada ih pustite, ali će to da oni ići u pratnji policije, ali znate te detalje gdje onda oni idu? Mi ih predajemo onda policiji na daljnji tretman i procesi. U koje, koliko godina imaju? Pa, ovako, osim maloljetnika, ovi ostali ozlijeđeni su sve mlađe muške osobe, neki su tako oko punoljetnosti većinom, dok je ta osoba iz Moldavije dojma se nešto starija. Osoba koja se izjasnila kao moldavski državljanin dobije oko 25 do 30 godina.